Utorak je već po običaju rezerviran za gradonačelnika u kolegiji. Što je novo u Zakonu o komunalnom gospodarstvu, saznala je Adrijana Košta. Nova odluka o komunalnoj naknadi bila je glavna tema današnjeg kolegija gradonačelnika. Odluka je vezana za donošenje zakona o komunalnom gospodarstvu koji je stupio na snagu 4. srpnja. Po novome, komunalna naknada naplaćuje se sukladno općem poreznom zakonu. To u svakom slučaju znači beneficiju za jedinice lokalne samouprave, jer dolazimo do lakše naplate i do lakše dostave. Konkretno, sada je rok plaćanja 15 dana od dana nastanka obveze, rok žalbe je 30 dana po općem poreznom zakonu, a dostava se vrši po sistemu poreznih zakona na način da ju sama pošta vrši dva puta u roku od 24 sata i nakon toga se dostava smatra ispunjenom. Komunalna naknada naplaćuje se po zonama. Zone ovise o opremljenosti pojedinih područja, a grad Rijeka je opremljenost definirao po mjesnim odborima. Određeno je 6 zona komunalne naknade za stambeni i garažni prostor, te 6 zona za poslovne i proizvodne djelatnosti. Zakon je uveo još jednu dobru novinu za nas, a to je činjenica da sada vlasnik solidarno odgovara sa korisnikom poslovnog prostora. Dakle, do sada smo mogli zadužiti samo korisnika ili zakupnika, a sada ako zakupnik plaća, vlasnik je solidarno odgovoran. I na kraju, financijski efekt je zaduženje na godišnjoj razini od nekih 112 milijuna kuna. Bilo je riječi o programu lokalnog partnerstva koji se provodi već 14 godina. 2017. godine pristiglo je 14 projekata, od kojih je 7 realizirano. Projekti iz tekuće godine su u tijeku, a u studenom će se raspisati natječaj za projekte u 2019. godini. Svrha ovog programa, dakle, je i poticanje svijesti o volonterskom radu, odnosno o vlastitom angažmanu u uređenju okoliša, odnosno sredine u kojoj se živi. Prihvaćen je i prijedlog o zajedničkoj nabavi antivirusnog softvera grada Rijeke i gradskih tvrtki, čija je ukupna vrijednost 130 000 kuna bez PDV-a.